Primjerice, ovih se dana problematizira odlazak na rad u inozemstvo, a naša uvodna anketa pokazat će nam kako je to izgledalo početkom 70-ih. Odakle ste vi? Sinja. Iz Sinja. Idete prvi puta van? Ili. Ja također idem prvi puta, mislim, idem u blizini, u jednom manjem mjestu. Isto posla niste imali ovdje kod nas? Nisam. A odakle ste? Od Pakraca. Od Karlovca. Tu iz Kraljevički Novaka. Kamo idete? Pa idem tu po Antrage. U Njemačku. U Njemačku. Od kad ste u redu? Od dva, poslije po noći. A recite mi, jer imate vi osigurano radno mjesto? Osigurano imam još 62. pa sam prekinuo 2 godine. Pa, kakvi su vam uvjeti bili tamo? Pa dobri. Ne možemo se potužiti na niš. Šta, ovdje posao niste mogli dobiti? Jesam, ima sam. Jeste. Zašto onda idete van? Opet idemo, čujte, znate, deviza i deviza.